Zašto si uzeo moj sat? Kamo ideš? Dao si mi riječ, vjerovala sam ti. Nećeš misliti na sebe. Šta je s nama? Misli na svoju kćer, nije se još nije navikla na tebe, ti se već vraćaš na staru. Pretvorio si me u staru vješticu, uništio si mi život. Tiho, probudit ćeš me, Munče. Ne mogu provesti život čekajući te. Umrijet ću. Htio si dobiti pristojan posao. Obećali su ti pristojan, normalan posao. Vratit ću se uskoro. Vratit ćeš se u zatvor. Sljedeći put će ti dati 10 godina, ne 5. Nećeš imati što pokazivati tih 10 godina, ni zonu, ni bilo što. Ja ću biti mrtva za 10 godina. Zatvor? Pa ja sam svugdje zatvoren. Pusti me. Neću te pustiti. Pusti me. Idi onda! Da Bog da tamo trunuo! Proklinjem dan kad sam te upoznala, ološu jedan! Bog te proklao što ti je donio to dijete i proklao mene zbog tebe! Kopile jedno!